Dobro, idemo sada proučavati malo riječ Božju. Ako imate svoje Biblije, a dobro bilo da imate, da otvorite zajedno sa mnom Evanđelje po Mateju, 7. poglavlje. Ja sam ovu propovijed, vjerovali ili ne, napisao prije nekih 15 godina. Pa ko je bio tu prije 15 godina, vjerovatno je slušao. I ova riječ, ova pouka je na mene ostavila dubok utisak kroz mnoge godine. I trebalo bi isto da se desi u našim životima. Međutim, moje iskustvo je da vidim na mnogim mjestima i kroz mnoga dešavanja da mi jako sporo smo spremni da naučimo ovu pouku koju Isus iznosi u Mateju 7, 1 do 5, prvenstveno. Mi smo jako spori da naučimo ovo. Ili smo jako brzi da iskrivimo ovo što ovdje piše. I zato bih ja želio danas da pred vas iznesem istine Božje riječi. Da one ostave dubok utisak na vas i da to traje tako godinama koje su pred nama. A isto tako da budete kadri ili sposobni da vi poučite drugim. Pogledajmo zajedno tekst iz riječi Božije. Kaže, nemojte suditi da ne budete suđeni. Jer kako budete sudili, onako će se i vama suditi. Kako budete mjerili, onako će se i vama mjeriti. Što imaš gledati trun u oku brata svojeg, a brvna u svom oku ne zapažaš? Kako li možeš reći bratu, gdje da ti izvadim trun iz oka, dok je brvno u tvom oku? Licemjere, najprije izvadi brvno iz svog oka, pa ćeš tada jasno vidjeti kako da izvadiš trun iz oka bratova. Kaže nam Isus, nemojte suditi da ne budete suđeni. Ovo su riječi koje mnogi znaju na pamet. Da li ste ikad čuli ljude da citiraju ove riječi? Postoji danas tendencija, kada s nekim razgovarate i kada hoćete neke ljude opomenuti ili upozoriti na njihov grijeh, da vam oni odgovore citiranjem ovih tekstova. I šta se onda dešava? Onda se dešava da ljudi koji su pokušali nešto dobro učiniti, upozoriti druge ili opomenuti za grijeh, kada čuju ove riječi, se povuku i šute, jer ne znaju šta bi odgovorili. Naime, čovjek im je citirao Isusove riječi i oni ostaju bez teksta. Tako isto želim da razumijemo dobro šta Isus ovdje kaže kada kaže ne sudite da ne budete suđeni. Da ne bismo lako bili ušutkani naivnim odgovorima ljudi koji ne žele prihvatiti riječ Božju i Božje puteve. Da bismo ispravno mi razumijeli ovaj tekst, mi moramo njega pogledati u kontekstu i u kontekstu čitave Biblije. I samo konteksta, i samog teksta, ne trebamo dalje ići nego od teksta, ćemo vidjeti da ove riječi ne sudite, ne znači nemojte suditi nikako. Dakle, kada Isus kaže ne sudite, on ne kaže nemojte suditi nikako. Kada Isus kaže ne sudite, on u stvari kaže kako ne treba suditi i kako treba suditi. Dakle, Biblija nas uči, Isus nas uči, Bog nas uči kroz svoju riječ da ne trebamo suditi i da trebamo suditi. To ću vam ja uskoro pokazati iz Biblije. I sada ja vas pitam, da li je to kontradikcija u Bibliji? Na jednom mjestu piše ne sudite, na drugom mjestu piše sudite. Ja tvrdim da Biblija uči kako, zašto, kada i koga ne suditi i kako, zašto, kada, koga suditi. I to je veoma različito. Pogledajte sam tekst. Kaže nam ovako Isus. Što imaš gledati trun u oku brata svojega? I neki ljudi žele da ovdje stave tačku. Što imaš gledati trun u oku brata svojega? Tačka, ne sudite. Međutim, ovdje je zarez. Iza zareza kaže, a brvna u svom oku ne zapažaš.
Ili dalje kaže tekst, kako li možeš reći bratu da ti izvadim trun iz oka? I neki bi ovdje stavili tačku. Međutim, nije tačka. Rečenica ide dalje. I kaže, dok je brvno u tvome oku. Dakle, iz teksta jasno vidimo da Isus ne želi da se sudi pogrešno, krivo. I da sudi onaj koji nije kvalificiran da sudi. Pogledajte sada. Zamislite da ste radili nešto. Sjekli drva, ne znam, nešto brusili, nešto kopali i trun vam upadne u oko. I kažete bratu, brate, molim te, izvadi mi trun iz oka. A brat vam kaže, čuj, brate, pa ja ne želim da vidim trun u oku tome, niti da ga vadim. Šta biste vi pomislili na takav odgovor? Da nešto nije u redu s tim čovjekom. Ili zamislite, dođete doktoru koji vadi trun iz oka i kažete, doktore, upao mi je trun u oku. Hoćeš li, molim te, da mi izvadiš? A kaže, ja ne želim da gledam trun u tvom oku, niti da vadim trun iz tvojeg oka. Je fino, Isus kaže, što gledaš trun u oku, brate. Ne može tako, da? Trun, ako nam upadne u oku, treba neko da nam pomogne da ga izvadimo. A zamislite da vam upadne trun u oko i idete bratu kojem je upalo malo prije brvno u oko. Pa se mu oba oka natečena i on dobro ne vidi ni na jedno. Da li biste išli takvom bratu? Ne biste. Tražite brata koji dobro vidi da vam izvadi trun iz oka. Dakle, ko može izvaditi trun iz oka brata? Onaj koji nema brvna u svom oku, jasno vam Isus kaže, koji dobro vidi i on treba izvaditi trun iz oka bratu. Dakle, da li treba suditi? I te kako treba suditi. Da li treba osuditi? I te kako treba osuditi. Ali ko i kako? To je pitanje koje ćemo mi danas odgovoriti. Nadam se da ste vidjeli iz samog teksta da riječ ne sudite znači ne sudite nikako. I ne osuđujte ne znači ne osuđujte nikako. Kada pogledamo malo u Bibliju i kada vidimo gdje se koristi ova grčka riječ i kako je prevedena, vidjet ćemo da ima ona šire značenje. I evo nekih od značenja ove riječi. Znači osuditi, tužiti, donijeti zaključak, uredbu, steći uvjerenje, odlučiti, pomisliti. Dakle, u principu značenje riječi je sud, zaključak, uvjerenje, osuda. Isus ne zabranjiva da mi donesemo sud, niti zaključak, niti da imamo uvjerenje, niti da osudimo. Ali zabranjiva da to uradimo na krivi način. S krivom nakanom i u krivom trenutku i na krivoj osobi. Pogledamo još sad kontekst Biblije, da vidimo da je istina ovo što sam rekao. Da pokažemo da Isus nipošto ne zabranjuje da sudimo, nego nam dapače zapovijeda da sudimo. Kaže nam u ponovljenom zakonu 25.1. Kad nastane svađa među ljudima i dođu na sud da im se sudi, neka se dade pravo onom koji je prav, a krivac neka se osudi. Ovo kaže Bog, ovo kaže Božja riječ. Krivac neka se osudi. U Postanku 18 vidimo Mojsija kako sudi i bira i postavlja sudce. I neko odmah može reći, pa to je bilo u Starom Zavjetu, u Novom Zavjetu nama Isus kaže ne sudite. Tako je protumačio poznati pisac Tolstoj. On je rekao da sada Isus ukinuo sve sudove i ne trebamo više ni sudce, ni sudije, ni sudove, niti trebamo i možemo suditi na bilo koji način. Međutim, da li je tako? Pogledamo tekst iz Novog Zavjeta. Iz 1. Korinčanima 5.3 kaže, Pavao kaže, ne nazočan tijelom, ali nazočan duhom, ja sam već osudio i osuđujem, kao da sam nazočan onog koji je to tako učinio. Dakle, Pavao i sudi i osuđuje. Koga osuđuje? Neki kažu grijeh. Ovdje Pavle osuđuje čovjeka. Ako niste primijetili. Kaže nam u 1. Korinčanima 6, 2 i 3. Kaže, zar ne znate da će sveti suditi svijetu? Pa ako ćete vi suditi svijetu, zar niste dostojni suditi u sitnicama? Ne znate li da ćemo suditi anđelima koliko više onda u svagdašnjim? Kaže,
Vi ćete suditi svijetu, sudit ćete nekada u budućnosti svijetu, ali sada trebate suditi u svakdašnjim, u sitnicama. Kad sudit ćemo anđelima, sada trebamo suditi u svakdašnjim. To nam Biblija kaže. Šta onda znači ne sudite u Mateju 7? Kada pogledamo i ostale tekstove u Bibliji, i kada pogledamo kontekst samog teksta, gdje se tekst nalazi, mi vidimo ko, kada, kako, zašto ne smije suditi i ko, kada, kako, zašto mora suditi. Dakle, nemojte zaboraviti da je Božja zapovjed nama da sudi. Isto što je Božja zapovjed da ne sudi. Božja zapovjed je da sudimo. I ako ne slušamo tu Božju zapovjed, mi ne slušamo Boga. Zato Biblija kaže ko, kada, zašto, kako da ne sudi i ko, kada, zašto, kako da sudi. Ja vjerujem da je to jasno i da to možemo razumjeti. Dakle, ono što Isus zabranjuje, odnosno ne zabranjuje, ne zabranjuje sudove i suđenje u državi, jer su oni uspostavljeni od Boga, kaže nam u Rimljanima 13. Ne zabranjuje donošenje sudova, zaključaka i disciplinskih mjera unutar crkve, jer su oni od Boga postavljeni, Matej 18, 1. Korinčanima 5. Ono što Isus ovdje zabranjuje je pogrešno suđenje prema krivim standardima, mjerama, zatim licemjerno suđenje, gdje vidimo tuđe pogreške i sitnice, a svoj grijeh brvno ne vidimo. O tome se radi. I pogledajmo sada šta nas Biblija uči kako ne smijemo suditi. Ovo nije iscrpan studij. Ovo su samo ugrubo da vam pokažem, da vam dam osnovu. A vaša je dužnost onda da sami nastavite čitati i razmišljati i bolje napredovati u razumijevanju ove teme. Prvo nam Biblija kaže da ne smijemo suditi prerano. Šta znači prerano? Bez dovoljno informacija, činjenica i dokaza. Neko nešto učini ili čujemo da je neko nešto učinio i onda mi odmah donosimo svoj sud i kažemo pa nisam znao da je to takav čovjek. Kaže Nikodem u Ivanu 7.51, kaže osuđuje li naš zakon nekoga ako se prije ne sasluša i ne dozna šta je učinio? Ima li neki zakon u našoj državi ili Božji zakon ili bilo koji zakon koji osuđuje nekoga bez da se istraži i dozna da li je čovjek u stvari kriv? Kada čujemo da je neko ubio nekoga, mi kažemo, pa taj čovjek jako zao, taj ubojica. Međutim, tako Biblija ne kaže. Biblija kaže, ne znaš ti je li ubojica. I da li je on nekoga ubio namjerno ili slučajno. I da li uopće ima svjedoka da je taj čovjek nekoga ubio. Zato ako želiš osuditi, odnosno presuditi da je neko ubojica, onda šta moraš imati svjedoke? Moraš dobro istražiti, moraš imati dokaze da bi mogao donijeti ispravan sud. U Bibliji su postojali gradovi utočišta u biblijsko vrijeme u Izraelu. Gdje su ljudi koji bi nekog ubili nehotice mogli pobjeći dok ne dođu, nestanu pred suca da se ispita da li su stvarno oni nekog ubili nehotice i da li su stvarno oni ubojice ili nisu. Kako onda mi sebi, odnosno vi i ja, otkud nama pravo da mi donosimo sudove i zaključke bez dokaza, bez svjedoka, bez činjenica, bez istrage, bez ispitivanja? Da li vi sudite tako drugima? A ako tako radite, onda ste u gadnoj nevolji. Jer Isus kaže, ne sudite. Kako sudite, onako će se i vama suditi. Ko je vama dao pravo da tako sudite i da osuđujete? Dakle, ne suditi na temelju nagađanja, tračanja, priča, rekla, kazala, što je danas običaj. Čuje se nešto, neko nešto čuje, drugi uveliča, treći nadoda, izokrene i osude ljude bez ikakvih stvarnih dokaza. Zatim ljudi sude tuđe motive, nakane srca. Jeste čuli kad ljude da znaju šta ko misli? I da znaju kakvi su njihovi motivi.
Znam ja kakav je on, znam ja zašto je to uradio. Znam ja šta on misli. On misli da ja mislim da on misli. Sve znaju. A znamo li? Znamo li? Kaže ovako Biblija. Zato ne sudite prerano. Prije nego dođe Gospodin, on će osvijetliti što je ta, što je u tami i objaviti nakane srca. Dakle, da li vi i ja radimo pametno, dobro, pravedno, ako znamo ono što možda ne znamo, ako tvrdimo da znamo, a u stvari ne znamo, i onda na temelju svog neznanja donosimo olako sudove i zaključke. To je jako opasno. Ne kažem ja da mi ne možemo prosuditi i osuditi nečije motive. Možda imamo dovoljno dokaza. Pa da zaključimo ko je kakav. A nam stvarno trebaju dokazi. Dokazi stvarno. A ne kako se mi osjećamo. Šta mislimo, šta nam je ko rekao i tako dalje i tako. Dakle, Bog je onaj koji nam zapovjeda da ne sudimo prerano. Da ne sudimo ono što je skriveno u tam, što ne možemo znati. On će to suditi, on zna. A šta je bolje za nas? Da ispitamo sebe. Da vidimo gdje mi stojimo. Da li mi želimo da nas ljudi sude bez dovoljno informacija, bez znanja, da sude naše motive? Šta mislite? Ko bolje zna, poznaje tebe, ti ili neko drugi? Kako sudiš, onako će se tebi suditi. Ako si ti sklon da sudiš i osuđuješ druge bez dovoljno informacija, zar se tebi neće istom mjerom vratiti? Dalje, prvo, dakle, ne sudimo prerano. Biblija zabranjuje da sudimo prerano. Kad Isus kaže ne sudite, šta to znači? Ne sudite prerano. Jedna stvar. Druga stvar. Ne sudite prema svojim shvaćanjima, zakonima, tradiciji, filozofiji. U Isusovo vrijeme je postojala jedna sljedba farizeji. Onima Isus u stvari i govori dosta u ovoj propovjedi svojoj. Ta sljedba farizeji, to su ljudi bili koji su bili jako uvjereni u svoju vlastitu pravednost, a druge su prezirali. Znate ono usporedbo farizeju i cariniku. Farizej je došao u hram da se moli i carinik. Farizej je stajao daleko i bio je uvjeren u svoju pravednost, a prezirao je ovog carinika. Takvi su to ljudi bili, takvi smo ljudi često mi i protiv takvih ljudi Isus ovdje govori da mi ne radimo tako kao što su oni radili. Kaže nam ovako u Mateju 15.1-3 kaže: tada pristupše Isus farizeji i pismoznanci iz Jeruzalema govoreći: zašto tvoji učenici prestupaju, predaju starih, ne umivaju ruku prije jela? Dolaze ljudi, religiozni, pobožni koji smatraju da su jako pametni i kažu, osuđuju Isusa i njegove učenike. Na temelju čega? Na temelju svoje predaje. Zašto kršite predaju stari? Nisu rekli zašto ste prekršili Božji zakon, nego zašto ste prekršili predaju stari. A šta im Isus kaže? Zašto vi kršite Božju zapovijed zbog svoje predaje? Dakle, smijemo li mi, možemo li mi, trebamo li mi suditi ljude na temelju svoje predaje, tradicije? Neko ne valja zato što se ne uklapa u našu predaju i tradiciju. Neko ne valja zato što ne slijedi Božju riječ, zato ne valja. A ne zato što ne slijedi našu tradiciju. Ja sam jednom prilikom živio na selu. I onda sam uzeo da radim nešto. Auto u ime bio neki rimokatolički svetac. I dođe meni susjed i kaže, kako tako radiš, a danas je svetac? Prvo je pitanje koje treba postaviti, pa zašto ti meni govoriš, zašto ja radim kad je danas svetac, katolički svetac, ja nisam katolik. Ja nemam ništa s tim što je danas tvoj svetac. Prva stvar. Druga stvar, ja njemu kažem ovo. Slušaj, gdje si jučer bio, išao si gore u šumu da kradeš drva. I danas dolaziš meni da opominješ mene što radim. Pa kako je to licemjerno? On krši Božju zapovijed i to je u redu, a mene opominje i ja ne voljam što kršim njegovu predaju. Jel uviđate koliko je to licemjerno? Dakle, mi ne bismo smjeli tako raditi. To se ne dešava samo u svijetu, to se dešava i kod nas.
Mi zamislimo sebi neku tradiciju, neku predaju i onda sudimo druge što se ne uklapaju u naše šeme i naše tradicije. U Mateju 12 opet su farizeji rekli, gledaj Isus, gledaj, tvoji učenici čine što nije dopušteno činiti u subotu. Znači trgaju klasje i jedu. To su oni odlučili da nije dopušteno činiti. To nije Božji zakon. Isus njima odgovara, jer da ste shvatili šta znači riječ više voli milosrđe neko žrtvu, ne biste osudili ovih nedužnih. Dakle, nekad i ako mislite da sudite na temelju Božje riječi, pa bolje ispitajte prije da li ste dobro razumjeli tu riječ. Pa tek onda sudite i osuđujte. Jedan brat s kojim sam razgovarao prije više godina mi je rekao da on misli da svi ljudi, svi kršćani koji su bolesni, da oni u stvari su grešni, da oni nemaju vjere, da su oni lijeni, neće da rade. Jer da stvarno imaju vjere, oni bi se molili Bogu i Bog bi njih ozdravio. Oni u stvari ne žele da ozdrave jer su lijeni i neće da rade. To je čisto njegov zaključak, to nema veze s Biblijom, to je kontra Biblije. Ali on je tako sebe stavio u glavu i on onda osuđuje ljude koji su bolesni. Ja sam se bojao da njega Bog ne udari nekakvom bolešćurom, pa da promijeni brzo svoje mišljenje. Dakle, sudi se prema svojim zakonima, tradiciji, filozofiji, na temelju krivog tumačenja Biblije, na temelju uvjerenja. Neki ljudi misle da mi kao kršćani ne smijemo gledati TV, ne smijemo izlaziti u kafiće, u kino, u pozorište. I onda osuđuju one koji to rade. Drugi misle da mi kao kršćani ne trebamo slaviti neke dane, blagdane, Božić, Uskrs, skititi jelko. I opet osuđuju one koji to rade. A ovi koji to rade osuđuju one koji to ne rade. Čak sam čuo da se jedna crkva podijelila oko jelke. Znate, ta Božko se kiti za Božić. To dolazi iz paganstva, ja ne vjerujem da tu ima išta duhovno i pobožno, to je poganski običaj. Ali ja ne bi osuđivao nikog koji kiti jelku, vjerovatno bi ga poučio ili mu dao vremena da jednom shvati da to ništa ne znači. Da ta jelka nema nikakve kršćanske podloge. Takav čovjek bi bio slab u vjeri. A za slabog u vjeri Biblija kaže, slabog u vjeri prigrlite, ali ne da se prepirete u mišljenjima. Neko vjeruje da smije sve jesti, slabi opet jede samo povrće. Tko jede, neka ne prezire ono tko ne jede. Tko pak ne jede, neka ne sudi ono tko jede. Ta Boga je prigrlio. Tko si ti da sudiš tuđega slugu? Svojem gospodaru stoji i pada. A stajaće jer je moćan gospodar, gospodin da ga podrži. Dakle, ne trebamo suditi na temelju svojih uvjerenja, na temelju svoje tradicije, na temelju svoje predaje. Ako ćemo suditi, moramo suditi samo jedin. Na temelju jasne Božje riječi. I tako dalje. Dalje, treće. Ne smijemo suditi pristrano, licemirno i po vanštini. Pristran znači da sudimo različitim sudom ljude zbog njihovog bogatstva, izgleda, ljepote, obrazovanja, položaja. Da li vi sudite pristrano? Da li gledate drugačije na čovjeka u sjajnom odijelu, s kravatom, zlatnim prstenom, dobrim autom, a drugačije na onoga jadnika tamo koji spava pod šatorom? Kako gledate na ove Rome koji prose oko vas? Kakav je vaš odnos prema ljudima? Da li ima pristranosti na temelju toga kako ko izgleda? A ako ima, onda ste vi u jednoj velikoj zabludi. Ne radite dobro. To je Bog stvorio. Takvi ljudi. I bogataša i siromaha je Bog stvorio. Svi su stvoreni po Božijem obličju. Znači ti ako praviš tu pristran, ako si pristran, onda si ti u zabludi jednoj velikoj. Ja sam vam pričao kako sam jednom prilikom dok sam još bio nevjernik osudio čovjeka koji nije bio obučen kao ja, koji je imao pokvarene zube i nije bio ošišan, a ja sam bio fino uredan, debeo, ugojen, u sjajnoj odjeći.
kako mi je Bog pokazao da je taj možda čovjek u njegovim očima bolji od mene. A ja se pravim da sam bolji od njega. I onda više nisam smio pogledat tom čovjeku u oči. Iako on nije znao šta je, što sam ja o njemu mislio. Jer sam ja znao da je on bolji od mene. A znate li vi da su možda neki koji spavaju pod šatorom bolji od vas? A vi prezirite. To je živa istina. U ponovljenom zakonu Jakov kaže: braćo moja, vjeru gospodina našeg Isusa Krista slavnog ne miješajte s pristranošću. Dođe li na vaš sastanak čovjek sa zlatnim prstenjem u sjajnoj odjeći, a dođe i siromah u bijednoj odjeći. I vi se zagledate onog što nosi sjajnu odjeću, te reknete: ti lijepo ovdje sjedni, a siromahu reknete: ti stani ili sjedni ondje podno podnožja moga. Niste li u sebi pristrano sudili, te postali suci što naopako sude? Dakle, protiv čega Isus govori? Protiv pristranog, protiv naopako, protiv krivog suda, ne protiv pravog suda. U ponovljenom zakonu 19.15 kaže: ne počinjajte nepravde u osudama. Ne budi pristran prema neznatnom, niti popuštaj pred velikima. Po pravdi sudi. Po pravdi sudi bližnjem. Petar piše: ako dakle ocem nazivate onog koji nepristrano svakog sudi po djelu, Bog sudi. Mi smo njegova djeca, mi ćemo s njim suditi. Trebamo suditi nepristrano. U izrekama 20.10 kaže: dvojaki utezi i dvojaka mjera mrski su Jahvi podjednako. Dakle, ne pristrano, ne dvojako, nego jednako, pravedno. Ne druge suditi, sebe opravdavati, gledati tuđe grijehe svoje zanemarivati. I što je danas uobičajeno i što je stav ljudi. Farizeji su osudili Isusa što je ozdravio čovjeka u subotu, a oni su subotom vršili obrezanje. Isus kaže: prestanite suditi po vanštini, nego izrecite pravedan sud. I na kraju, kako još ne smijemo suditi? Ne smijemo suditi neopraštanju. Prvo, ne smijemo suditi prerano, bez informacija. Drugo, ne smijemo suditi prema svojim zakonima, svačanjima, tradiciji, filozofiji. Treće, ne smijemo suditi pristrano, licemjerno i po vanštini. I četvrto, ne smijemo suditi neopraštanjem. Trebamo opraštati jer je Bog nama oprostio u Kristu Isusu. Praštajte i bit će vam oprošteno. Kojom mjerom mjerite, mjerit će vam. Neki su Židovi mislili da mi trebamo praštati do 3 puta kad nas neko uvrijedi. Petar je išao puno dalje od toga i rekao: Isuse, a što misliš ako ja oprostim 7 puta? Koliko sam ja dobar? Kaže Isus: ne kaže ti 7, nego 7 puta 7 i ne znam ja već koliko mi je rekao. Beskonačno. Dakle, ako ne oprostimo, neće ni Bog nama oprostiti. Ako ne budemo iskazivali milosrđe, zadesit će nas sud bez milosrđa. E sad vidite vi kako sudite i kojom mjerom mjerite. Jer kojom mjerom mjerite, i vama će se mjeriti. Kako sudite, onako će se i vama suditi. Dakle, vidjeli smo kako ne suditi, a znamo odmah i kako suditi. Pravedno, po istini, po zakonu, bez pristranosti. Danas trebamo osuditi grijeh u svijetu, grijeh u crkvi, grešnika i izvršiti biblijsku disciplinu. To je Božja zapovijed. Kaže: pogriješi li tvoj brat, idi pokaraj ga nasam. Ne kaže: pogriješi li tvoj brat, zažmiri, jer nisi ni ti puno bolji od njega. Ne. Pogriješi li tvoj brat, idi pokaraj ga nasam. Ako te posluša, stekao si brat. Ne posluša li te, uzmi sa sobom još jednog ili dvojicu. Neka na iskazu dvojice ili trojice svjedoka počiva svaka tvrdnja. Ako ni njih ne posluša, reci crkvi. Ako pak ni crkve ne posluša, neka ti bude kao pogaren ili carinik. To je sud koji se mora suditi unutar crkve. Ima dalje tekstova, nemam sad vremena da sve to čitam. Dakle, svojim životom i riječima trebamo suditi i osuditi grijeh. Ne smijemo se bojati suditi i osuditi nepravdu. Jer je pisano: tko opravdava krivog i tko osuđuje pravog, obojica su mrski Jahvi. Izreke 17.5. Ali se trebamo bojati osuditi pravog, odnosno osuditi pogrešno krivim mjerama
licemirno i s pogrešnom nakanom. Zato Isus kaže, ne sudite, hiperbolom naglašava, ne sudite jer kako sudite, onako će se vama suditi. Zašto? Zašto je potrebno da sudimo? Zar nije lakše da zažmijemo? Onda će biti mir, jel? Neće biti mir. Da nema suda u državi, bi li bio mir u državi? Da nema policije? Ne bi bio, jer su ljudi pokvareni i grešni. Bog je uspostavio sud. Sud mora biti. Da nema policije, sad bi mi se pitali kako ćemo do kuće doći. Možda nas neko oplješka na putu i ubije. Dakle, sud je od Boga. Policija je od Boga. U državi se mora suditi, i to pravedno i pošteno. U crkvi se mora suditi. U crkvi se mora provoditi crkvena disciplina. I tako dalje i tako. Kaže nam 1. Korinćanima 5:4-5, kaže, pošto ste se sastali u ime našeg gospodina Isusa, vi i moj duh sa snagom našeg gospodina Isusa, da tako predate Sotoni na propast tijela, kako bi se njegov duh spasio na dan našeg gospodina Isusa. Vrlo jasno i glasno nam Biblija kaže da trebamo suditi. Dakle, u ovoj, kao i mnogim drugim biblijskim temama, postoji jedna velika opasnost. Da odemo u jednu krajnost ili u drugu krajnost. Da se bojimo suditi i da ne sudimo ni onda kad trebamo suditi, ili da sudimo onda kad ne trebamo suditi, ono koga ne trebamo suditi i na način na koji ne trebamo suditi. Mi trebamo izbjeći te krajnosti, pamteći ove stihove i ove upute koje smo danas čitali. Ako smo lijeni i bojimo se da sudimo, onda kad trebamo suditi, griješimo. Ako smo brzopleti i oholi i licemjerni da sudimo, onda kad ne trebamo suditi, koga ne trebamo suditi, kako ne trebamo suditi, griješimo. Ja vjerujem da ćemo sad drugačije gledat na ovo pitanje i na ovu temu. I da ćemo biti jako spori da sudimo ukoliko nemamo dovoljno informacija i podataka i dokaza. Ali da nećemo biti kukavice i neposlušni Bogu da osudimo onda kad treba da osudimo i kad imamo dovoljno informacija i dokaza. I onda će se Bog proslaviti kada slušamo njegovu riječ, kad radimo onako kako njemu govori.